Sastanak premijera Zorana Milanovića i Ivice Dačića Hrvatskoj je donio puno više štete nego koristi, upozorio je danas predsjednik Hrvatske stranke prava Danijel Srb. Kazao je i kako su ovih dana hajku oko dvojezičnih natpisa i ćirilice u Vukovaru podigli upravo oni koji su to dizanjem ruku u gradskom vijeću i omogućili. Na sastanku dvaju premijera u Beogradu razgovaralo se o šest tema, čak pet od njih su u interesu Srbije, upozorio je predsjednik HSP-a. Dodaje kako je propuštena prilika da se nametnu za Hrvatsku iznimno važna pitanja, kao što su položaj hrvatske manjine u Vojvodini, nestali u Domovinskom ratu, te kako je naglasio Srb, otmica hrvatskog branitelja Veljka Marića. Hrvatski premijer nije smio otići u Beograd na sastanak bez otvaranja tog pitanja i dopustiti da se na tom sastanku nameću kao pitanja kolektivna prava Srba u Hrvatskoj i njihov položaj. Hrvatska se ovakvom politikom dovodi u poziciju zemlje podijeljenog suvereniteta s ozbiljnim posljedicama za budućnost. Srb je kazao kako HSP podržava prosvjed u Vukovaru koji organiziraju braniteljske udruge, no upozorio je kako je protivljenje HDZ-a i HSP Ante Starčević dvojezičnim natpisima festival političkog licemjerja. Upravo ove dvije stranke, naime u suradnji sa SDSS-om u srpnju 2009. glasanjem za promjenu statuta grada Vukovara su i omogućili ćirilicu u gradu heroju, kazao je Srb.